hrvatski narod kad je trebalo zaštititi hrvatsku kunu, jer smo točno upozoravali na ovo što se sad događa, a to je da sve drastično je poskupjelo i da hrvatski građani danas žive lošije nego prije 4 godine. 99,9% Hrvata danas živi lošije. Bez obzira na crkavice koje im daje Andrej Plenković, svakih nekoliko mjeseci, oni se sa svojom plaćom, svojom mirovinom ne mogu više ono priuštiti što su mogli prije 4 godine. Bili smo isto tako uz hrvatski narod, uz hrvatskog seljaka tijekom afričke svinjske kuge, bili smo uz njih jer smo predstavnici hrvatskog naroda. Nama nije mjesto da sjedimo samo u uredima, nego da upravo budemo uz naš narod i da osjećamo bilo svog naroda. U ovom trenutku možete birati između dva lica, lica i naličja iste politike, Zorana Milanovića i Andreja Plenkovića. Mogu vas sljedeća 3 tjedna zabavljati, možete jest kokice i uživati, ali ukoliko date povjerenje takvima, onda ćete plakati sljedeće 4 godine. Jedine istinske promjene u pravom smislu riječi, istinski rez u ovoj državi, su u stanju napraviti upravo ovi ljudi koji su ovdje iza mene na čelu sa našim kandidatom za premijera, gospodinom Grmojom. Hvala.